Da. Dobar dan svima. Evo, drago mi je da ste s nama na tradicionalnoj proslavi ovdje na Jarunu. Ovaj puta 31. obljetnice osnivanja Hrvatske demokratske zajednice. Veliko mi je zadovoljstvo da smo danas ovdje u zaista impresivnom broju. Posebno zahvaljujem našim utemeljiteljima na organizaciji, predsjedniku utemeljitelja, gospodinu Kapulici. Ovo su dani kada se prisjećamo osnivanja najsnažnije političke stranke u suvremenoj Hrvatskoj, kada se prisjećamo dijela doktora Franje Tuđmana, koji je u presudnim trenucima i za Hrvatsku, ali isto tako i za Europu i za svijet, prepoznao trenutak i poveo hrvatski narod ka samostalnosti, ka oslobođenju okupiranih teritorija, ka međunarodnom priznanju i praktički je svojim aktivnostima 90. godina zacrtao put razvoja Hrvatske kao slobodne zemlje, zemlje u kojoj gradimo instituciju, u kojoj smo transformirali naš gospodarski sustav, uredili naš pravni sustav i naravno ostvarili strateške ciljeve i zadaće, a to je članstvo Europskoj uniji i NATO-u. Danas, 31 godinu kasnije, imamo i zadaću i prigodu dalje unapređivati naše društvo, osnaživati hrvatsku ekonomiju, jačati naše institucije koje su se pokazale izrazito otpornim, žilavim i agilnim u vremenu ove pandemije COVID-19, te dodatno osnaživati hrvatski suverenizam na način da koristimo sve one prednosti ovako kvalitetnog i utjecajnog položaja kojeg imamo u međunarodnoj zajednici i kojeg imamo u Europi. Ponosni na brojna postignuća u prvih 31 godinu, zajednički ćemo raditi na dobrobiti Hrvatske u godinama pred nama. Hvala vam lijepa. Evo, može biti zakuktava se kampanja. Begović, gospodin Škoro poručio kako je upravo HDZ pomogao rehabilitaciji SDP-a. Što se tiče uloge gospodina Škore, Domovinskog pokreta, posebno gospodina Hasanbegovića, koji po meni nikad nije ni trebao biti u HDZ-u, jer on sa svojim svjetonazorom nema nikakve veze sa Hrvatskom demokratskom zajednicom. Nismo ga čuli nikada da je rekao riječ, primjerice o položaju Hrvata u Bosni i Hercegovini. Rijetko ćete iz njegovih usta ili iza njegovih leđa ili čuti nešto ili vidjeti što je povezano sa predsjednikom Tuđmanom. Prema tome, on za nas nije bitan, niti je predmet našeg interesa. A gospodin Škoro se pokazao u predsjedničkim izborima kao saveznik Zorana Milanovića. Ako neko u drugom krugu izbora je u stanju napisati, ne uživo naravno, nego nekom orkestriranom video porukom, da treba između 1 i 2 izabrati 3, onda to nešto govori o tome koji su njegovi ciljevi i za šta se on zalagao. A da ne govorim o tome da su neki njegovi tadašnji podupiratelji javno pozivali birače da križaju i poništavaju glasačke listiće u drugom krugu predsjedničkih izbora. Prema tome, tlapnje ovakve, kao što ste vi sada citirali, ne samo da su neistinite, nego su lako oborive i mislim da birači od centra desno razumiju koja je njihova misija, koja je njihova uloga. Ako su već pomogli Milanoviću, očito da sad žele pomoći Bernardiću. To svi naši birači trebaju znati. Ali Hasanbegovića ste 2016. stavili na listu, iako kažete da nije nikad ni trebao biti član. On je tada, ja sam uvjeren u to, što ga bolje poznam, to sam uvjeren. U to doba je on bio član predsjedništva HDZ-a, izabran na saboru prije nego što sam ja postao predsjednik. Ali vidjeli ste i sami da je bez prethodnog upozorenja 2017. na lokalnim izborima odlučio otići iz HDZ-a. Dovoljno rekao sam za sebe što misli o HDZ-u, našim vrijednostima, i ako neko odlazi sam bez da kaže vodstvo stranke, a član je predsjedništva, na neku drugu listu, toliko o lojalnosti, toliko o korektnosti, toliko uopće o habitusu takvog čovjeka. Kako onda vidite moguće sradnje s njima nakon izbora? Gospodin Škoro i dalje i danas ponavlja kako će učiniti sve da vi ne budete više. Ja mislim da on isključivo može se baviti ministarstvom sreće, koje mislim da mu je valjda jedina zanimacija. Što se tiče nas, mi imamo program, program za sigurnu Hrvatsku, program koji projicira u budućnosti, u godinama koje su pred nama, u vremenu kada tražimo novi legitimitet za drugo poluvrijeme, dakle u kontekstu ovakvog COVID-19 kojeg smo u prvom valu savladali, kada brojni stručnjaci u svijetu i epidemiolozi su zabrinuti što će biti na jesen, dakle to je pravi razlog da upravo sada možemo dobiti novi legitimitet, formirati stabilnu većinu, formirati vladu i boriti se sa novim izazovima ne samo gospodarskog oporavka, nego eventualno i nekakvog drugog vala na jesen. To je smisao ovih izbora sada u srpnju.
Naš saveznik na ovim izborima su hrvatski građani, program u kojem smo stavili 5 poglavlja, socijalna sigurnost, perspektivna budućnost, ekonomska suverenost, osnažena državnost i globalna prepoznatljivost je sukus i naših postignuća i naših ideja za budućnost. Ova teza da su saveznici građani je teza i Milana Bandića, on je godinama propagira da jedini koalicijski partner njemu su Zagrepčani koji ga biraju. Vi ipak nakon izbora s nekim morate koalirati, inače vlade neće biti. Od 2011. nemamo apsolutnog izbornog pobjednika. Dakle, postavlja se pitanje, može li se doista domovinsko ne ostaje? Ključno pitanje je sada pobijediti na ovim izborima, jednako kao što smo pobijedili 2016. i za nas su postignuća, za razliku od ovih drugih koji praktički nemaju nikakav ozbiljan program, a to se vidi iz njihovih nastupa. Kad ih malo provjerite što to govore, koliko je realno, koliko je utemeljeno, za razliku od nas, budući da je u našem mandatu prosječna plaća narasla za 1150 kuna, onda je skromno obećati da će sa sadašnjih 6700 narasti na 7600. Ako znamo da smo digli minimalnu plaću na 3250 kuna, što vam je za 100 eura više nego na početku našeg mandata, što je 2 ili 3 puta više nego prethodne vlade zajedno, onda je u redu reći da će minimalna plaća biti 4250 kuna. Ako smo se dokazali u smanjivanju poreza za 9 milijardi, u administrativnom rasterećenju za 2 milijarde, u smanjivanju neporeznih davanja i parafiskalnih nameta za 1 115 milijardi, milijuna kuna, onda možemo reći da ćemo sve ovo što je planirano u našem programu i realizirati. Dakle, mi imamo kontinuitet i odabir na ovim izborima za sve naše sugrađane u ovakvom globalnom kontekstu je na koga možete zaista se osloniti na jesen. A mi smatramo da smo to mi, usporedbi sa onim što su drugi ponudili, pa u konačnici kroz liste, vjerujemo da imamo najkvalitetnije kandidate, zasigurno najelaboriraniji i u činjenicama utemeljen program. I zato želimo novo povjerenje. Dobro, jedino žena tu od 40%? Pa ni približno. Žena ima na listama i osobno mi je žao da ih nije više, no s obzirom da je toliko veliki pritisak bio i županijskih organizacija i svih naših drugih organizacija da sastavimo ove liste, mi smo odlučili sastaviti pobjedničke liste, staviti na liste sve one ljude koji uživaju povjerenje kod hrvatskih birača, koji mogu biti dodatna vrijednost na ovim izborima, a kao što smo učinili u ovom mandatu, naše će članice biti kvalitetno zastupljene i u izvršnoj vlasti, a evo kao što znate, neke su od njih najistaknutijih. Dakle, jedna bivša potpredsjednica vlade, dvije bivše potpredsjednice stranke su na ključnim europskim dužnostima koje Hrvatska uopće ima. Da podsjetim, glavna tajnica Vijeća Europe je Marija Pejčinović-Burić, potpredsjednica Europske komisije Dubravka Šuica, članica revizorskog suda Ivana Maletić. Nema političke stranke u Hrvatskoj koja je do sada u ovih 30 godina tako nešto niti pokušala, kamoli ostvarila. To je ta razlika između nas i drugih.